Ja sam influencer i snimam kako igram igrice. Ja sam influencer, komentiram druge kako igraju igrice. Ja sam influencer i snimam video o svom životu. Zašto se baviš tom temom? Da budem cool. Zato što mi je dosadno. Zato jer volim igrati igrice, a ovako i zarađujem. Koliko vremena provodiš pripremajući se za jedan video? Nekoliko sati. Skoro cijelu noć. Imaš li vremena za školu, obitelj i prijatelje? Ja za školu baš nemam, pa sam se ispisao. Nemam prijatelja, imam pratitelja. Što misliš kako utječeš na svoje pratitelje? Nisam razmišljao o tome. Danas ću komentirati kako Ludilo 2 igra Tetris. Ne plava. Danas sam imao super dan, probudio sam se u 12. Otkrio sam ovo fenomenalno piće koje me drži budnim cijelu noć. Preporučujem svima da piju Pocket Cola, ovo nije plaćena reklama, barem za sada. Imaš li zadaću iz matematike? Jo, nemam. Cijelo popodne sam gledao kako Ludes 2 igre igrice. Ja sam gledala Jimmy Messija. Možemo se složiti da influenceri utječu na naše živote. Razmišljanja i stavove. Neki influenceri možda nisu baš dobri primjeri, ali je gledalo satima što oni rade. Bilo bi dobro da pronađemo influencere od kojih bi nešto mogli naučiti. Možemo i mi snimati o onome što znamo. Putr dakle, došli na lekcije njemačkog jezika. Ovo je radirgumi, ovo je cirkel. Dobrodošli na moj kanal, a sada ćemo učiti se na množenje. Dobar dan, danas ćemo učiti kako se igra šah. Prvo, kada počnemo... Ovo je to. A cijela pjesma zvuči ovako. Kako narodna izreka kaže, reci mi što jedeš, onda ću ti reći tko si. Reci mi što gledaš i reći ću ti kakav si. Pazi čime hraniš mozak. Pazi kakve influencere pratiš. Što gledaš, to i postaješ. Nakon što pogledaš video, zastane i radost. Je li ovo bilo korisno?